Poštovani gledatelji, pratite dnevni pregled Kriptoversa. Iza nas je još jedan crni dan za kripto, a kako stvari sada stoje, nije nimalo neizgledno da do kraja tjedna bude još i gore. Bitcoin tako nastavlja padati nakon nekoliko neuspjelih pokušaja probijanja razine od $82.000, a kombinacija negativnih faktora ponovno je stvorila savršenu crnu oluju za digitalnu imovinu. A mi vam danas između ostaloga donosimo: Bitcoin na dvomjesečnom minimumu. Je li 60k bilo dno ciklusa ili vodeći kripto ide i niže? Američki spot BTC ETF-ovi s rekordnim nizom odljeva. Kapital bježi u AI dionice. Strategy prvi puta nakon 3 godine prodao Bitcoin. Mt. Gox pomaknuo 10.000 BTC-ova, tržište reagira panikom. Kripto indeks straha i pohlepe u 24 sata pao s 23 na svega 11 bodova. Duboko u zonu ekstremnog straha. Hyperliquid ponovno ruši rekorde. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Od rekordnih odljeva iz ETF-ova preko aktivnosti Mt. Goxa i prve prodaje Bitcoina od strane Strategy nakon više od 3 godine, pa sve do geopolitičkih napetosti i nastavka AI manije na tradicionalnim tržištima. Pritisak dolazi sa svih strana. Pitanje koje se sada postavlja jest je li područje oko $60.000 bilo konačno dno ovog ciklusa ili tržište tek ulazi u novu fazu kapitulacije. No, ajmo redom. Bitcoin je utorak prvi puta nakon 8 tjedana pao ispod $70.000, a tijekom srijede u jednom je trenu zaronio i ispod 66k. Pad je izazvao masovne likvidacije na tržištima derivata, a prema CoinGlassu u samo 24 sata likvidirano je više od $1,8 milijardi pozicija, pri čemu su najveći teret podnijeli ulagači s dugim pozicijama, dakle oni koji su se kladili na rast. Takve prisilne prodaje dodatno su ubrzale silazni momentum i pojačale pritisak na cijelo tržište. Radi se o najvećim likvidacijama od 6.2. kada je cijena BTC-a pala ispod $60.000. U trenu snimanja ovog videa cijena vodećeg kripta plovi oko 67k. Istovremeno, raspoloženje investitora nastavilo se pogoršavati. Indeks straha i pohlepe pao je na svega 11 bodova s 23 samo dan ranije. Dakle, još dublje u zonu ekstremnog straha, a primjetan je i pad angažmana na društvenim mrežama, smanjeni interes malih ulagača i sve izraženiji pesimizam. Analitičari K33 Researcha u svojoj bilješci pod nazivom Ljetna tuga ističu kako kapital sve više napušta kripto i seli se prema dionicama umjetne inteligencije. Tržište trenutno nagrađuje kompanije povezane s AI infrastrukturom, dok kripto ostaje izložen makropritiscima i sve slabijim priljevima svježeg kapitala. Dugoročno gledano, iz K33 BTC i dalje smatraju duboko podcijenjenim u odnosu na dionice i atraktivno cijenjenim, dakle s cijenom koja je prilično povoljna. No, uporna relativna slabost i veliki odljevi ETF-ova sugeriraju da veliki dio tržišta smatra oportunitetni trošak držanja BTC-a previsokim u trenu dok sve vezano uz umjetnu inteligenciju raste. S obzirom na to da vanjski kapital nerado ulazi, a postojeći vlasnici smanjuju izloženost, moglo bi nas očekivati burno ljeto, zaključuju iz K33 Researcha. A tu ne treba zaboraviti spomenuti ni planove SpaceX-a, OpenAI-a i Anthropica za izlazak na burzu, što sasvim sigurno dodatno odvraća investitore od kripto tržišta. Glavni investicijski direktor Bitwise-a, Matt Hougan, smatra da kripto prolazi kroz važnu transformaciju i postaje oklada protiv tržišnog konsenzusa. Da pojasnim, prema njegovim riječima, kriptovalute više nisu momentum trgovina kakva su bile tijekom prethodnih ciklusa. Dok kapital juri prema AI dionicama, robotici i tehnološkim IPO-ovima, ulagači koji ostaju u kriptu sve više se fokusiraju na fundamentalno jake projekte i dugoročnu priču. Pogledajmo samo Hyperliquid. I baš kao što je i Hougan primijetio, ovaj pad dodatno naglašava sve veću strukturnu odvojenost između digitalne imovine i tradicionalnih financijskih tržišta. Naime, dok S&P 500 konstantno obara rekorde i bilježi 9. uzastopni pozitivan tjedan, što je najduži zeleni niz od 2023. a Nasdaq nastavlja profitirati od AI euforije,
kriptovalute su potpuno ispale iz riskon narativa, što pak rezultira time da digitalna imovina ostaje u potpunosti izložena negativnim makro i geopolitičkim faktorima koje tradicionalna tržišta trenutno odlučuju zanemariti. I to bi mogao biti dio objašnjenja zašto preokreti oko rata u Iranu toliko snažno i direktno utječu na performanse kriptotržišta. A sponzor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kriptoimovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A sve ranije navedeno dovelo je do, pa sada već slobodno možemo reći, kontinuiranih odljeva iz investicijskih proizvoda digitalne imovine. Odljevi iz prvenstveno američkih spot BTC ETF-ova sada traju 12 uzastopnih trgovinskih dana, što je najduži negativni niz od njihova lansiranja početkom 2024. godine. Niz koji je započeo 15.5. iscrpio je oko 4 milijarde dolara iz tih proizvoda. Sam prošli tjedan završio je s povlačenjem 1,42 milijarde dolara, što predstavlja treći najveći tjedni odljev u povijesti ETF-ova. Dakle, pritisak je ozbiljan i što je još problematičnije, odljevi se ne zaustavljaju niti pokazuju znakove usporavanja. Upravo suprotno. A dodatni udarac stigao je očekivano ili neočekivano, ovisno koga se pita, od Strategija. I to minoran opsegom, ali značajan simbolikom. Tvrtka Michaela Saylora prodala je 32 bitcoina vrijedna oko 2,5 milijuna dolara kako bi financirala isplate vezane u svoje povlaštene dionice, dakle STRC ili Stretch. Iako je riječ o zanemarivom dijelu ukupnih rezervi, tržište je reagiralo nervozno jer se radi o prvoj prodaji bitcoina kompanije od kraja 2022. godine, te je dionica u ponedjeljak pala na najnižu razinu u 45 dana. I da, ta 32 komada predstavljaju samo 0,0038% Strategijevih udjela, i da Saylor i ekipa jesu komunicirali da bi mogli povući takav potez tijekom svoje konferencije o financijskim rezultatima za prvi kvartal, no sama činjenica da je došlo do prodaje
otvorila je pitanje održivosti modela financiranja Bitcoin trezora kompanije, one iste kompanije čiji su čelnici donedavno tvrdili da prodaja BTC-a ne dolazi u obzir. Vidjet ćemo kako će vijest donijeti sljedeći tjedan, no podsjetimo da je Saylor izjavio da će Strategy kupiti 10 do 20 bitcoina za svaki prodani. Inače, Stretch dionice, koje su postale motor prikupljanja kapitala za kupnju BTC-a, trenutno vrijede više od 10 milijardi dolara i vlasnicima donose 11,5% dividende, pri čemu se nominalna vrijednost pojedine dionice pokušava održavati oko $100. Trenutno se Strategy suočava s teretom od oko $100 milijuna mjesečno kako bi održao povjerenje u proizvod, odnosno isplatio dividendu. A pritisku na tržište pridonijela su i pomicanja s Mt. Gox novčanika. Ta nekoć najveća, a danas ugašena Bitcoin mjenjačnica, premjestila je više od 10.000 bitcoina, što je ponovno izazvalo strahove od potencijalne prodaje na tržištu, jer se transakcija odigrala mjesecima prije ključnog roka za otplatu vjerovnicima. No prije će biti da se ovdje radi o reorganizaciji Mt. Gox novčanika, pogotovo s obzirom da nema indicija da su sredstva premještena na neku burzu ili prodajnu platformu. Inače, Mt. Gox i dalje kontrolira više od 34.000 BTC-a vrijednih preko $2 milijarde. A ni makrookruženje ne ide na ruku kriptu. Najnoviji podaci pokazuju da inflacija u SAD-u ostaje tvrdoglavo visoka, dapače da čak i raste, dok je, kako je pokazalo očitanje objavljeno ranije ovog tjedna, zaposlenost bolja od prognoza, čime je, sasvim vjerojatno, uklonjen svaki prostor za smanjenje kamatnih stopa od strane federalnih rezervi ove godine. U fokusu će stoga do kraja tjedna biti novi podaci o američkom tržištu rada i stopi nezaposlenosti koji su na rasporedu u petak. Predviđanja kažu da bi nezaposlenost trebala ostati oko sadašnje stope od 4,3%. A na regulatornom planu pažnja je usmjerena prema Washingtonu. Clarity Act, dakle ključni kriptozakon u SAD-u, službeno je uvršten u zakonodavni kalendar Senata. S obzirom na vrlo ograničen broj radnih dana prije ljetne stanke Kongresa, ovo je prozor koji se mora iskoristiti ako se zakon želi progurati ove godine ili čak u mandatu ove administracije. Naime, nakon ljeta kreću pripreme za midtermse ili ti međuizbore u SAD-u koji bi mogli završiti potpunim preokretom odnosa snaga u Kongresu, a to bi krovni kriptozakon moglo poslati u podužu hibernaciju. A dok Bitcoin i Ethereum ETF-ovi bilježe masivne odljeve, kapital se okreće prema novim proizvodima umjesto da u potpunosti napusti klasu digitalne imovine. Spot Hype ETF-ovi privukli su $25,5 milijuna neto priljeva prošli tjedan, produživši svoj 8-dnevni niz priljeva od lansiranja. Spot XRP ETF-ovi dodali su $15,2 milijuna, dok su Solana ETF-ovi donijeli $2,36 milijuna. Kumulativni neto priljevi za kategoriju Hype ETF-ova sada su dosegli preko $100 milijuna u nešto više od 2 tjedna, što je najsnažniji debis spot kripto ETF-ova ikada gledano u usporedbi sa visinom tržišne kapitalizacije. Dodatno, Hyperliquido Coin, unatoč generalno lošem stanju na tržištu, ruši rekorde gotovo pa na dnevnoj razini. Trenutni all-time high postignut je jučer s cijenom nešto višom od $75, pri čemu je Hyperliquid market capom prestigao Doge i ušao u top 10 kripto projekata. A onaj najveći alt danas je skliznuo dodatnih 5% na ispod $1.900, unatoč pozitivnoj budućnosti koju mu predviđa dio analitičara. Naime, Jeffrey Kendrick, globalni voditelj istraživanja digitalne imovine u Standard Charteredu, predvidio je da bi Ethereum mogao početi nadmašivati Bitcoin nakon vijesti o Strategy-ovoj prodaji BTC-a. Analitičar je također spomenuo da se njegov stav neće promijeniti čak i ako Strategy ponovno kupi više Bitcoina nego što je nedavno prodao. Kendrick je primijetio da se Ethereumovi fundamenti nastavljaju poboljšavati čak i ako to cijena ne odražava. Spominje da Ethereum trezorske kompanije imaju prednost nad onima BTC-a, jer prve mogu stekati svoj Ether i ostvarivati prinos, te stoga nema potrebe da ga ikada prodaju. S druge strane, tvrtke koje upravljaju BTC-om nemaju takav luksuz.
A vodeći je Ethereum DAT, naravno Bitmain, objavio da su posljednjom kupnjom, nešto manje od 26,5 tisuća komada, njegovi udjeli porasli na preko 5,4 milijuna etera, što predstavlja 4,49% ukupne ponude, što znači da je Bitmain na 90% puta do postizanja svog cilja akumuliranja 5% ukupne ponude. Što se ostalih vodećih kriptovaluta tiče, BNB je u dnevnom padu 6% s cijenom od $635, unatoč prošlotjednom lansiranju prvog američkog spot BNB ETF-a od strane Vaneka. XRP je na $1,23 s dnevnim minusom od 2,5%, dok je Sol usred rasprava o promjenama u tokenomici Solane skliznuo 5% na $75. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tronov TRX sa cijenom od 33 centa i Hype, koji se u trenu snimanja ovog videa trguje po $73 uz dnevni plus od 1%. Što se najboljih dnevnih izvedbi u top 100 tiče, tu su WorldCoin i Ethena s gotovo 24% rasta, a slijede DEXE, Ondo i Venice Token. Najveći pad pak bilježe Just, Lab, Bitcoin Cash, Bittensor i Algorand. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!